Dobrovoljno vatrogasno društvo Požega bavi se volontiranjem prije svega, bez ikakve naknade, kako bi pomogli ljudima u raznim nedaćama, tipa poplava, požara, raznih tehničkih intervencija u cilju same pomoći ljudima i životinjama. Sanja Stojanović, predsjednica sam udruge Opidum, u okviru koje djeluje lokalni volonterski centar Opidum. Danas se nalazimo na humanitarnom sajmu Marijini obroci. Na sajmu se prikupljaju sredstva, različite donacije kojom će se pokriti školski obrok za djecu u najugroženijim zemljama svijeta. Za 22 eura svako dijete može tijekom cijele školske godine imati osiguran topli obrok. Mi smo volonteri Obrtničke škole Požega. Djelujemo od 2018. godine, svake godine sa novom generacijom, zapravo uključujemo ih u volonterske aktivnosti što se na razini lokalne zajednice, a i na državnoj razini manifestacije koje se događaju. Volontiranje za mene nije sam čin volontiranja, nije samo to, znači nije samo ulaganje nekakvog osobnog vremena. To je u stvari cijeli nekakav stav prema problemima zajednice, nekakva sposobnost da ih se uopće uoči, da ih se detektira i volja da ih se rješava, odnosno da se aktivno sudjelovanje u stvaranju nekakvih boljih okolnosti. Volontiranjem u stvari stvaramo balans u zajednici. Marija Čuljak ispred odreda izviđača Požega. Trenutno se nalazimo ispred Kamežničeve škole gdje smo podržali akciju Marijini obroci. To nastavimo već dugi niz godina, znači kad god možemo uključiti se u sve akcije prema gradu. Odred izviđača Požega volontira prema gradu Požegi, turističkoj zajednici. Odazivamo se na sve akcije koje možemo popratiti. Radimo već preko 50 godina. Neke posebne rezultate nemamo. Nama je glavni rezultat to da smo zadovoljili vlastitu dušu i učinili nešto dobro svijetu, naročito djeci koju smo uspjeli odvesti od računala, od mobitela, od medija, takvih stvari, znači da što više borave u prirodu i da budu humani i da budu dobri, jer izviđači nam stvaraju bolji svijet.